Dobar dan, poštovani gledatelji, poštovani ljubitelji nogometa, dobro nam došli u Sesvete na stadion Svetog Josipa Radnika na utakmicu 16. finala Hrvatskog kupa u kojem se, evo, sa početkom u 15 sati sastaju NK Sesvete, domaći sastav u današnjoj utakmici, i HNK Gorica, naš prvoligaš koji 4 dana nakon pobjede nad Hajdukom ima novi izazov, novu tešku prepreku koju po svim planovima bi trebalo danas preskočiti, a od ozbiljnosti kojim je Gorica pristupala u ovoj utakmici svjedoči i sastav koji je danas izveo trener Gorice Valdas Dambrauskas. Pa pogledajmo prvo sastave, za početak sastav Sesveta, našeg današnjeg domaćina. Dakle, na vratima sa brojem 1 Čabraja, u posljednjoj liniji Sabljo i Kastrati na bokovima, Brigić i Hlevnjak kao dva stopera, u samom srcu veznog reda Vujanić, Kožić i Hojić, dok će prema naprijed goričkoj obrani prijetiti Malekinušić, Geljić i Majić. Što se Gorice tiče, izuzev reprezentativaca koji više ovih dana nisu u sastavu Gorice, dakle Špikić i Krizmanić, mladi hrvatski reprezentativci, albanski reprezentativac Doka i litvanski reprezentativac Golubickas, svi ostali su ovdje. Dakle, na golu kapetan momčadi Kristijan Kahlina, u zadnjoj liniji Musa Muhamed, Matthew Stenvorden, Aleksandar Jovičić i Čabraja, Marijan Čabraja, dakle, uz dva zadnja vezna Joy Suk i Antoni Kalik. Ispred njih Matija Dvorneković na desnoj strani, Hamad u sredini i Josip Mitrović lijevo, a u samom vrhu napada Ognjen Mudrinski. Na klupi Gorice danas će biti Crnolatec, Banić, Moro, Babec, Zorica, Zavalić, Lovrić i Matar Dije. I dobar dio njih će sasvim sigurno tijekom utakmice dobiti svoju priliku. Reći ćemo za početak naravno i ostale podatke, dakle službene osobe. Sudac današnje utakmice, odnosno sutkinja, je Ivana Martinčić iz Koprivnice. Pomagat će joj asistenti Sanja Rođak-Karšić iz Podravskih Sesveta i Siniša Fajfarić iz Varaždina, a četvrti sudac je Filip Hirš, također iz Varaždina. Delegat današnje utakmice, gospodin Žarko Čenadžija, jedan raritet je zapravo da je riječ o ocu našeg dojučerašnjeg igrača Darija Čenadžije, a s tim podatkom ćemo evo i započeti današnji susret. Prve su s centra krenule Sesvete, koje će pokrenuti prvi napad, a Gorica će naravno prema svome planu što prije pokušati doći ovdje do prednosti, nametnuti se, opravdati status favorita, jer apsolutno unatoč svoje kvalitete Sesveta Gorica ipak dolazi iz ranga više, iz najvišeg ranga hrvatskog nogometa i trebala bi se danas ovdje postaviti kao favorit i diktirati tempo i ritam utakmice. Treba će naravno pri tome biti izuzetno oprezan i maksimalno ozbiljan, jer dovoljno je upozorenja već stiglo kroz natjecanje u kupu i u pretkolu u kojem je Gorica sa 1-0 pobijedila Belišće, a zatim i u finalu Županijskog kupa u kojem je odigrala 2-2 sa Kurilovcem i na kraju nakon penala, odnosno izvođenja 11-teraca, poražena u toj utakmici. Da vidimo sada prvu situaciju pred golom, uspjeli su to očistiti igrači Sesveta. I evo i prvog prekršaja na utakmici, napravio ga je igrač Sesveta sa brojem 17, tako je Matija Malekinušić na Josipu Mitroviću, a loptu će uzeti Žilon Hamad. Vidite i sami evo da je teren natopljen vodom, puno je kiše palo danas, srećom nekoliko minuta prije utakmice je praktički stala kiša, međutim cjelodnevne padaline su svakako ostavile traga ovdje i teren je vrlo mekan, iako kažu domaćini da je dobro pripremljen i da ima dobru drenažu, tako da bi se nogomet danas ovdje trebao moći igrati i nadamo se da ćemo vidjeti puno lijepih akcija, puno lijepih šansi, naravno iz naše perspektive, prije svega što se tiče Gorice. Žilon Hamad i Marijan Čabraja su ovdje kod lopte, vidjet ćemo tko će to izvesti točno, hoće li Hamad uputiti udarac izravno prema golu ili će ovo ubacivanje biti za Čabraju. Petorica igrača su u živom zidu. Hamad i evo pogotka odmah na početku, 3. minuta utakmice. Fantastično je prebacio živi zid Žilon Hamad. Drugu utakmicu za redom zabio gol za Goricu i Gorica vodi 1-0 već od 3. minute. Bolje zapravo i nije moglo početi već u ranoj fazi utakmice. Nakon prekršaja na Mitroviću, Žilon Hamad prebacio je peteročlani živi zid. Vratar Marko Čabraja, 19-godišnji čuvar mreže Sesveta, nije se praktički ni pomaknuo i Gorica je povela već na samom otvaranju. Da vidimo odgovor Sesveta s druge strane.
I Kristijan Kahlina je, kao što vidite, evo danas na vratima Gorice, što je možda i najveći pokazatelj ozbiljnosti kojom Gorica pristupila u ovoj utakmici. Nekakav načelni dogovor je bio da će Ivan Banić rezani evo Mitrovića, evo 2:0 u 4. minuti. Josip Mitrović, prvijenac u dresu Gorice, nije zaista moglo početi bolje. U samo 4 minute iskoristio je sada Mitrović još jednu pogrešku u domaćoj obrani i doveo Goricu u veliko i značajno vodstvo već nakon samo 3 minute i mislim da je to bilo 10 sekundi igre. Dakle, ovdje po lijevoj strani goričkog napada, po desnoj strani sesvetske obrane, obe situacije su se dogodile, u obe je sudjelovao Josip Mitrović. U prvoj je izborio prekršaj kojeg je Jelan Hamad pretvorio u vodstvo Gorice, a sada i sam povisio goričku prednost sa svojim, kažem opet, prvim golom u dresu kluba u koji je došao ovog ljeta između 2 sezone. I zaista, evo, situacija se razvija da bolje nije mogla za početak. Ide Gorica sada u novi napad i evo i problema s tom kontrolom lopte sa njenom putanjom. Biće toga i više nego dovoljno, vjerujem, u ovoj utakmici, jer teško je nakon ovolike količine padali na bilo kojem terenu na svijetu, pa tako i ovdje u Sesvetama, pripremiti travnjak savršeno za jednu ovakvu utakmicu. Međutim, baš zbog toga je još i bolje što je Gorica uspjela ovako rano, već nakon 3 minute i 10 sekundi postići 2 pogotka i sa 0:2 se, dakle, sa vodstvom Gorice 2:0 kreće u nastavak ove utakmice u kojoj ćemo, nadam se, vidjeti još toga lijepoga, još puno šansi, možda još i poneki pogodak, jer Gorica je razigrana, ozbiljna, maksimalno angažirana, što se vidi jasno i na semaforu. Ponovno je sada Josip Mitrović bio u jednoj situaciji, međutim, uspjela je to domaća obrana nekako odbiti. Konkretno Domagoj Sabljo je izborio gol out za svoga vratara, za Marka Čebraju, 19-godišnjaka, koji danas na vratima Sesveta mijenja inače standardnog Farisa Krkalića, mladog vratara Dinama na posudbi ovdje u Sesvetama, koji je branio sve utakmice ove godine u prvenstvu. Evo još jedne situacije, ponovno je tu bio Sabljo, ponovno je tu bio i Josip Mitrović. Međutim, ovoga puta uspjela je to sesvetska obrana riješiti na pravi način i započinju domaćini još jedan napad. Dres Aleksandra Jovičića, evo, dakle, nakon nepunih 6 minuta igre više nije isključivo bijele boje. Prvo jedno lijepo uklizavanje kojim je spriječio potencijalnu opasnu situaciju na polovici Gorice. A preko Mudrinskog i Sten Vordena, pa zatim Kahline, kreće još jedan napad Gorice. Ognjen Mudrinski se vratio ovdje duboko tu, praktički na 25 metara od gola Gorice, da bi pomogao u građanju još jednog napada. Međutim, Kalikova lopta nije išla točno, ali evo opet Gorice, evo opet Mudrinskog pa Hamada. I evo još jedne reakcije sesvetske obrane. Marin Brigić sa brojem 20 to odbio i bit će out za Sesvete. Matija Malekinušić je ovdje kod lopte na desnoj strani sesvetskog napada. Od Marijana Čebraje lopta je otišla u prvi korner za Sesvečane, za trenutačno 5. ekipu druge Hrvatske nogometne lige. Sesvete inače već dugi niz godina jedan od najstabilnijih hrvatskih drugoligaša, klub koji je praktički svaku sezonu u gornjoj polovici tablice, vrlo ozbiljno i organiziran i sa vrlo ozbiljnim planom. A kažu ovdje u Sesvetama da bi budućnost trebala biti kudikamo ljepša, ali evo sada jedne potencijalno opasne situacije za gorički gol. Joey Suk je
tamo napravio prekršaj na 20 metara. Ovo je jedna pozicija koja bi za dobrog pucača mogla biti jako, jako lijepa šansa. Svjestan je toga i Kristijan Kahljena, postavit će mnogobrojni živi zid. A kod lopte tamo stoje, koliko vidim, sa brojem 8 Luka Kožić i sa brojem 9 Mihovil Geljić, kapetan Sesveta u današnjoj utakmici. Pet igrača je u Goričkom zidu, plus Musa 6. A evo sada jednog pokušaja da prođe lopta ispod zida. Nije to prošlo. I u novi napad otvara se Gorica, tamo preko desne strane, preko Muse Muhameda. Ponovno je Mudrinski došao ovdje u Goričku polovicu pomoći u izgradnji još jednog napada. Ovo lopta je došla na desnu stranu na koju će iz auta je ubaciti ponovno igru Musa Muhamed. Nakon ove utakmice slijedi Goričanima 10 dana pauze zbog obaveza reprezentacije. Već večeras hrvatska reprezentacija igra svoju utakmicu protiv Švicarske, sljedeću u Ligi nacija već u nedjelju. A što se Goričana tiče, dakle 4 igrača su odsutna zbog obaveza u reprezentacijama. Ovi svi ostali će imati priliku malo se odmoriti i predahnuti i upravo i to je razlog zbog kojeg je Valdas Dambrauskas danas mogao na teren poslati praktički najjači sastav. Dakle, samo Kristijan Lovrić od ovih koji su na raspolaganju od standardnih prvotimaca. Možemo tu brojiti naravno i Hrvoja Babeca koji je odigrao praktički punu minutažu do sada u prvenstvu. Da vidimo sada Sesvečane. Evo još jednog kornera. Ponovno je tu pokušao zaprijetiti Matija Malekinušić. Ovoga puta loptu je u korner odbio Jovičić. Da vidimo što iz kornera mogu napraviti domaćini. Izvešće to Luka Kožić, igrač sa brojem 8. Baciti u sredinu 16-terca. Musa Muhamed uspio je to izbiti glavom i otkloniti ovu opasnost, barem na trenutak. Evo i Joja Suka u novom izlasku, pa ponovno Mudrinski koji se vraća duboko. I sada griješi u dodavanju, ali nastavlja se napad Gorice preko lijeve strane, preko Josipa Mitrovića, koji velike probleme tu radi Domagoj Sablji. Evo ponovno Mitrovića, evo još jedne povratne lopte, evo Joja Suka i još jedna fantastična šansa i prva prilika Gorice koja praktički danas nije iskorištena. Joy Suk iz jako, jako dobre pozicije pucao je preko gola i ostaje ovih 2:0 nakon 11,5 minuta igre na stadionu Svetog Josipa Radnika u Sesvetama. Išle su Goričanima danas na ruku i neki problemi sa ozljedama u sastavu Sesveta. Treba reći da Sesvete danas nisu u punom sastavu uz golmana Farisa Krkalića. Danas nema u prvih 11 ni Mislava Komorskog, ni Franjića, ni Mikulića, ni Topića, ni Zenka, ni Austrijanca Floruca. Dakle, to je cijeli jedan niz igrača koji su igrali značajnu ulogu u prvih 8 kola, odnosno u prvih 8 utakmica koje Sesvete su odigrale na početku drugoligaške sezone. Danas što zbog ozljeda, što zbog nekih drugih razloga, nikoga od njih nema u prvih 11. A tu situaciju Gorica evo vrlo rano i vrlo spretno iskoristila. Evo i Hamada u novom napadu, evo Mudrinskog kod lopte, evo i Dvornekovića koji vraća za Mudrinskog. Mudrinski zakomplicirao se ovaj napad i na kraju od bloka do Muse.
A na kraju ništa od svega i novi napad počet će Sesvete, pokušat se malo brže otvoriti. Međutim, dovoljno je tu Goričana da se izbjegne bilo kakva mogućnost kontre ili polukontre. Evo, ponovno Gorice u lijepom otvaranju, ponovno Mudrinski kod lopte i još jednom presica to Marin Brigić. Branić Sesveta, 20-godišnji. Jedan domaći dečko ovdje Sesvečanin koji je prošao Dinamovu školu pa se po isteku juniorskog staža vratio u svoj klub i evo od ljeta 2019. godine više ili manje standardno igra za sesvetskog drugoligaša. Ponovno ide Gorica, lopta će biti za Sesvete, kaže tamo linijski sudac Siniša Fajfarić. I to će biti posao za Mateja Kastratija. Moramo reći da sa puno autoriteta se Gorica postavila ovdje od prve minute i izgleda naravno baš onako kako bi trebao izgledati jedan prvoligaš u okršaju sa drugoligašem. Odlučna da izbjegne bilo kakve probleme koji bi se mogli ovdje pojaviti, iako naravno da ni ovih 2-0 još ništa ne garantira, daleko od toga. To je samo dobar početak utakmice. A evo sada i još jedne situacije. Ovo je bilo opasno. Karlo Majić je igrač sa brojem 29 u sastavu Sesveta. Evo, bila je ovo prva zapravo opasnija situacija pred Goričkim golom. Slučaj je htio tako da u nju bude uključen Velikogoričanin, dakle Karlo Majić, napadač koji je krenuo u Gorici kao dječak, Velikogoričanin, odrastao u našem gradu, međutim prošao nogometnu školu u Dinamu, da bi nakon Njemačke i Slovenije došao ovdje u Sesvete u rujnu prošle godine i ovdje pokušava pronaći svoj nogometni put prema onome što su mu najavljivali mnogi stručnjaci, jer dio je one sjajne Dinamove generacije 98. godište u kojoj su i današnji reprezentativci i brojni igrači sa lijepim karijerama. Karlo Majić svoju evo priču gradi preko Sesveta. Vidjet ćemo do kuda će dogurati, a vidjet ćemo i što će biti sada od ove situacije u kojoj Marin Čebraj ima ubacivanje sa lijeve strane, ravno u ruke svoga prezimenjaka Marka Čebraje. A evo sada i prekršaja za Sesvete. Matija Malekinušić je ponovno ovdje najaktivniji, nekako se čini u otvaranju ove utakmice. Opasno desno krilo, igrač koji zna i zabiti, i dodati, i asistirati. U svakom slučaju, igrač na kojega treba obratiti pozornost. 4 asistencije upisao je u prve 4 utakmice u drugoj ligi ove godine, pa onda još i 3 gola. Nakon toga, evo sada Karlo Majića i Karlo Majić je smanjio rezultat na 2-1 u 17. minuti. Velika neopreznost ovdje Goričke obrane. Majić je primio loptu na vrhu 16-terca i lagano plasirao u desni donji kut Kristijana Kahline. Sada se tu puno toga mijenja. Sada situacija više ne izgleda toliko idilično kao nakon ova uvodna 2 gola Gorice. I bit će ovo veliko upozorenje za Goričane da nema ni trenutka opuštanja, jer evo rana je faza utakmice. Pred nama još 75 minuta najmanje nogometa ovdje, tako da ima se tu još što zaigrati. I apsolutno ne treba olako shvaćati Sesvete bez obzira na dobro otvaranje, bez obzira na ligu niže iz koje dolaze, bez obzira na sve ostale okolnosti, jer kažemo još jednom, i treća ligaš Belišće i treća ligaš Kurilovec pokazali su da nema tu pravo na opuštanje, da svatko doista, kao što se kaže u onoj floskuli, igra nogomet, radi, pokušava pobijediti i svakako će Sesvečani biti angažirani, dignut će ih sigurno i ovaj pogodak. Bilo bi vrlo važno za Goricu da se što prije sada vrati nakon ovog pogodka u svoj ritam i da ponovno preuzme konce igre u svoje ruke.
Korner će za Goricu uzeti Hamad, ovdje sa lijeve strane. I lopta na Sten Vordena, sjajna je šansa ovo bila za Sten Vordena u 19. minuti utakmice, obranio je Marko Čabraja. Evo još jedna lopta, još jednom Sten Vorden i još jednom Čabraja. Ovo su bila dva jako dobro pokušaja Sten Vordena. U obje situacije morao je Marko Čabraja itekako se potruditi da spriječi treći pogodak za Goricu, a novu priliku za ubacivanje sa strane imat će Gorica, sa one druge strane to će učiniti Marijan Čabraja. Upozorit će tamo sutkinja Ivana Martinčić igrače da se ne služe rukama, da svako guranje može biti razlog za sankciju, za njen zvižduk. Evo opet jednog duela Čabraja, Marijan Čabraja nabacio, Marko Čabraja odbio i nakon svega prekršaj će biti za domaćina, za Sesvete, koji će pokrenuti svoj novi napad u 20. minuti utakmice. Malo još problema sa vodom, malo još problema sa Josipom Mitrovićem za Sesvečane, ali sa ovim ubacivanjem problema neće imati Marko Čabraja. I kreće novi napad Sesveta, Goričani će morati hitati natrag u obranu. Lijevi dribbling Sablje pokraj Mitrovića. Pa Geljić sa brojem 9 i prebacuje se tamo strana na Karla Majića, strijelca jedinog pogotka Sesveta do sada u 17. minuti utakmice. Nastavit će se napad Sesveta, ponovno Karlo Majić, pa onda Kastrati koji gađa samo do čela Matthewa Sten Vordena i ide novi izlaz za Gorice preko Hamada Mudrinskog. I vidjet ćemo koga još. Pustit će sutkinja prednost, iako se radilo ovdje o prekršaju. Međutim, Muhamed Musa ide sa desne strane, ubacuje i evo fantastičnog pogotka Domagoja Sablje. 21. je minuta utakmice, Domagoj Sabljo pogodio je u vlastitu mrežu. Da je želio, ne bi vjerojatno to uspio efektnije učiniti. Evo dobre vijesti za Goricu. 21. minuta, točnije istek je bio 21. minute. Domagoj Sabljo lijevom nogom pogodio je u rašlje vlastitoga gola i dodatno zakomplicirao stvari za domaćina. Izazvao evo i prilično ljutitu reakciju trenera domaćeg sastava, gospodina Dina Babića. Ali evo, za nas najbitnije je Gorica ponovno na 2 pogotka prednosti nakon 21 minute nogometa ovdje u Sesvetama. Gorica 3, Sesvete 1. Četiri gola smo dakle vidjeli u 21 minutu utakmice po terenu natopljenom vodom. Nije se baš moglo očekivati takav rasplet, ali evo, događaju se tu i pogreške. Nadamo se samo da će ih što manje biti. Što se Gorice tiče, evo sada novog pokušaja Sesvečana. Matija Malekinušić nije pucao dovoljno dobro da Kristijan Kahlina to ne bi sigurno i autoritativno ulovio u svoje ruke. Počet će Gorica novi napad preko Sten Vordena, evo, nakon 22,5 minute utakmice. Dakle, polovica je prvog poluvremena točno iza nas. Svega smo tu vidjeli 3 lijepe šanse Gorice neiskorištene, 2 šanse iskorištene, pa ovo je jedan poklon Domagoja Sablje, desnog braniča Sesveta koji je loptu poslao u vlastitu mrežu.
A i ovaj četvrti gol, to jest jedini sesvetski, zabio je Velikogoričanin, njihov napadač Karlo Majić. Ponovno je lijevo Mitrović na svojoj omiljenoj poziciji, koju inače okupira Kristijan Lovrić, prvo ime Gorice u dosadašnjem dijelu prvenstva, koji je danas dobio priliku malo se odmoriti, predahnuti i vjerojatno će i on dobiti priliku u nastavku utakmice, ukaže da se za to i bilo kakva potreba. Sesvete grade napad preko lijeve strane, preko Lazara Vujanića, jednog srpskog veznog igrača, za kojeg će insajderi ovdje sesvetski reći da je među najboljim igračima Sesvetama ove sezone. Pa lopta sada sasvim natrag do Filipa Hlevnjaka, igrača Slaven Belupa na posudbi ovdje u Sesvetama od početka ove godine. Evo i novog prekršaja za domaćina. Prepustio to Vujanić za Luku Kožića, koji danas izvodi praktički sve prekide Sesveta u izostanku Mateja Topića, koji je danas na klupi. Evo jedna lopta u sredinu 16-terca. Evo reakcije Goričke obrane. A do lopte će prvi doći Karlo Majić, koji je pustio u aut. Novo ubacivanje sa strane za domaćina. Učinit će to lijevi branić Mateo Kastrati. Dečko koji nije ništa u rodu Lirimu Kastratiju, čak i nacionalnost potpuno drugačija, budući da se Mateo Kastrati vodi kao njemački državljanin. Geljić ovdje primio loptu na vrhu 16-terca u duelu sa Antonijem Kalekom. Napravio je prekršaj, kaže sutkinja Martinčić, i bit će to ispucavanje za Kristijana Kahlinu. Matthew Stanworden tamo po desnoj strani otvara napad za Hamada, pa onda Kalik i Čabraja. I još jedna zanimljiva lopta za Josipa Mitrovića. Hoće li je stići Mitrović? Nije to posebno ni bitno, s obzirom da je pomoćni sudac Fajfarić podigao svoju zastavicu. Ovdje se radilo o zaleđu. I idu u novi napad Sesvečani. Neće ovdje biti aut, nego prekršaj na Marijanu Čabraji, kojeg je napravio Mihovil Geljić. Ova devetka Sesveta, igrač koji je tu već neko vrijeme, koji slovi za najopasnijeg sesvetskog napadača, ofenzivca. No, za sada srećom po Goricu nije uspio previše toga pokazati. Da vidimo što se ovdje dogodilo. Joey Suk je pao, međutim ništa tu neće biti od svega. Sutkinja Martinčić bila je blizu i igra se dalje. Ponovno iz zadnje linije Gorice ide naša momčad u novi napad. Evo ponovno ovdje Muse, loša reakcija Mateja Kastratija, dobro ubacivanje Muse, primanje Josipa Mitrovića. Mitrović, udarac i evo četvrtog gola za Goricu. 28 minuta utakmice, Gorica vodi 4-1. Josip Mitrović, njegov drugi pogodak u dresu Gorice, drugi pogodak na današnjoj utakmici. Gorica je, evo ga, na 3 pogotka prednosti već nakon 27,5 minuta nogometa ovdje na stadionu Svetog Josipa Radnika. Krenulo je tamo od pogreške Mateja Kastratija, od sjajnog ubacivanja Muse Muhameda
I onda jako dobre reakcije Josipa Mitrovića, koji nije dobivao previše prilike u posljednje 2 goričke utakmice u prvenstvu. Međutim, vidi se da je možda velikim dijelom i zbog toga željan igre, željan dokazivanja, što mu itekako polazi za nogom u ovih prvih 28 minuta utakmice. Gorica već na 4-1 velikih, značajnih, međutim i dalje svjesna da prostora za previše opuštanja nema, jer vrlo brzo se tu stvari mogu zakomplicirati. A po angažmanu goričkih igrača čini se da su i sami toga svjesni i vjerujemo da će i dalje sve ići po goričkom planu. Evo, pogreške Marijana Čabraje, koji je morao uklizavanjem sada ispravljati Matthew Stenvorden. Dobro je to učinio i već je Gorica u novom izlasku prema naprijed. Musa i Dvorneković tamo na desnoj strani, ali ostao je Dvorneković bez lopte. I u novi napad kreću Sesvete, upravo preko tog Kastratija, koji je napravio velik dio posla kod ovog 4. gola Gorice. Evo Hamada sada u situaciji, Hamad je driblingom izbacio, igrač Sesveta pucao. Odbio je Marko Čabraja, a onda morao spašavati Marin Brigić ispred Mudrinskog i Mitrovića, koji su već vrebali iza leđa, tražeći 5. pogodak u 30. minuti utakmice. Još jednom lijepo Musa vraća povratnu sada po podu loptu sa desne strane, na njoj je bio Hamad. No, otišlo je malo preko gola i ostaje ovih lijepih i velikih 4-1 za Goricu u 31. minuti utakmice. Šteta je jedino danas što vrijeme nije malo ljepše. Ova ogromna količina kiše koja je pala i koja je padala tijekom cijeloga dana sigurno je i odvukla velik broj gledatelja, navijača ovdje sa stadionom u Sesvetama, iz jednog lijepog stadiona od 1200 sjedišćih mjesta. Međutim, i ovi koji su se okupili ovdje imali su priliku vidjeti u prvih pola sata čak 5 golova. Još nekoliko šansi za Goricu, još i poneku situaciju za Sesvete. Međutim, najvažnije od svega je apsolutno nakon ovih uvodnih pola sata što Gorica ima na kontu 4 gola, Sesvete 1. I Gorica u ovom trenutku izvodi novi korner preko Marijana Čabraje. Ponovno je Čabraja na golu Sesveta, imao malo problema sa ubacivanjem Čabraje iz kornera. Ali ova situacija je za Sesvete prošla bezbolno, barem za sada. Izvešće loptu iz auta Domagoj Sabljo, koji je imao sasvim solidnih problema u ovom uvodnom dijelu utakmice sa Josipom Mitrovićem. A evo i prvog žutog kartona na današnjoj utakmici, dobio ga je Antoni Kalik. Ovdje na centru možda i neophodan prekršaj, ali evo, dogodio se. Nije puno dvojila sutkinja Martinčić, odmah je pokazala javnu opomenu veznom igraču Gorice. S lijeve strane ubacio je Kastrati, evo opasne situacije, Geljić je spustio ovdje na igrača sa brojem 13 na Matija Hojića. Međutim, nije Hojić to dobro zahvatio, otišlo je pokraj gola i već je počeo novi napad Gorice. Preko Kahline i sada preko jednog vrlo upitnog dodavanja. Vrlo upitnog dodavanja Antonija Kalika. Još jedan pokušaj Karlo Majić, srećom po Goricu nije ovo
bilo dovoljno precizno da bi napravilo nove probleme Gorici, međutim možda ne bi bilo loše izbjegavati ovako komplicirane pasove ovdje u opasnoj zoni. Pasove kao što i ovaj, na primjer, već drugi u samo minutu igre. Ali ovoga puta uspjela je Gorica barem na trenutak izaći. Evo sada Geljića i evo prekršaja Joya Suka na rubu 16-terca u jako opasnoj situaciji. Zaredali su sada Goričani sa pogreškama, čak 3 pogreške u kratkom razdoblju u pokušaju da se izađe. Evo i drugog žutog kartona za Goricu i drugi centralni vezni igrač Gorice nakon Kalika, opomena i za Suka. Što naravno nije dobra vijest kad je riječ o agresivnosti i čvrstini ovdje u sredini u veznom redu. No dovoljno su iskusni i Kalika, pogotovo 30-godišnji Suk, da budu svjesni okolnosti u kojima su se našli i da budu vrlo pažljivi do kraja utakmice. Jako je dobra pozicija ovo za dobrog pucača, praktički idealna, i ovo će biti veliki izazov za Kristijana Kahljanu koji je postavio opet 4+2 igrača u svoj zid. Da vidimo što mogu Sesvečani, ide lopta nisko ispod zida i evo 4-2. Sesvete su i drugi put postigle pogodak. Luka Kožić u 35. minuti utakmice. Ovo je jedan doista festival golova ovdje u Sesvetama. I jedna, rekao bih, čak i očekivana kazna za seriju goričkih pogrešaka u obrani, za seriju kompliciranih rješenja koja nikako nisu prolazila. Na kraju je Suk dobio žuti karton, Gorica je dobila gol i Sesvete su smanjili rezultat na 4-2 u 35. minuti utakmice, a Gorici je stiglo još jedno upozorenje da nema šale ovdje danas, da svaka neopreznost može biti kažnjena, pogotovo po ovakvom terenu protiv vrlo dobrog protivnika, protiv jednog ozbiljnog drugoligaša. Sad cijelim nizom igrača koji su prošli i Dinamovu omladinsku školu i brojnih drugih klubova koji su danas u prvoligaškom društvu. A najsretniji od svega su naravno u svemu ovome neutralni gledatelji koji ovdje mogu uživati u festivalu golova. Evo još jednom Mitrović, evo još jednom Mudrinskog i Mudrinski je lijevom nogom pucao pokraj gola. A desni branič Sesveta Domagoj Sabljo sada je dobio i malu jezikovu juhu, što se kaže, od trenera Dina Babića, jer ponovno je tu desni branič Sesveta zakuhao u jednu situaciju. Srećom po Goricu nisu bočni igrači Sesveta danas u pravom izdanju. Autogol je zabio Sabljo, koji je pogriješio u još jednoj situaciji kod još jednog gola, pa je pogreška lijevog braniča Kastratija dovela do četvrtog pogotka Gorice, tako da veliku pomoć danas Goričani imaju od ta dva igrača. Međutim, opasne su Sesvete prema naprijed. No, sada je Geljića zaustavila kombinacija Lokve Vode i Joya Suka, a nakon svega će Geljić dobiti žuti karton, prvi za Sesvečane zbog prekršaja na Metiju Stenvordenu. 6 golova, 3 žuta kartona, još nekoliko šansi na obje strane, lijepih situacija. Zaista bogata utakmica, bogata sadržajem, bogata događajima. Volio bi trener Dambruska sigurno da je tih događaja manje pred goličkim golom, da nije Gorica primila 2 gola u ovih 37 i nešto minuta. Međutim, dobro je u svemu tome što je postigla čak 4 i što ima 2 gola prednosti, veliku prednost. Ali evo nove neprilike, evo nove reakcije Kristijana Kahljana. Lopta je kod Matije Malekinušića.
Bila je prazna mreža Gorice na trenutak, međutim uspio je Marijan Čabrajevo blokirati u posljednji trenutak i pokušat će Gorica krenuti u novi napad. Međutim, lopta će završiti u autu za domaćina, a cijela ova situacija izazvala je i velike i glasne povike sa tribina. Domaći navijači očito vjeruju kako tu ništa još nije gotovo, s čim se svakako trebaju složiti, jer koliko god prednost bila značajna i velika, pokazale su ove dvije situacije u kojima je Gorica poklekla, u kojima je primila 2 gola, da može biti vrlo, vrlo opasno. Ponovno će Gorica otvarati novi napad preko stopera, preko ovih dodavanja koja su napravila puno problema kod drugog cesarskog gola. A sada će to sve prekinuti prekršaj na Marijanu Čabraj. Uz negodovanje domaće publike i igrača, ali evo, sutkinja je presudila i kreće novi napad Gorice. I to jednom dugom loptom ovdje na Domagoja Sablju i Josipa Mitrovića. Ipak je Mitrović izašao izvan terena za nekoliko centimetara i pokušat će ponovno nešto složiti Sesvečani. Bilo je tu malo i hrvatskih zahvata obostranih, činilo se, između Mihovila Geljića i Aleksandra Jovičića. No, nisu se suci oglasili, već ide utakmica dalje. U 40. minuti prekršaj sada Kožića na Suku. Nije ovo bila ni prevelika udaljenost, možda i za poprobati udarac, pogotovo na ovako skliskom terenu. Međutim, odlučili su se Goričani za miran napad od noge do noge, a sada je lopta došla sasvim natrag do Kristijana Kahline. Pa onda preko glave Joeya Suka do njegovog kolege na drugoj strani Marka Čabraje. Evo nove pogreške Sesvečana. Biće ovo aut za Goricu duboko u protivničkoj polovici. Ognjen Modrinski je požurio ovdje izvesti aut, pa preko Kalika i Suka ide napad dalje. Sasvim tamo desno trebalo biti za Musu Muhameda, međutim lopta Matthewa Stenvordena nije došla do goričkog Nigerica. I idemo sve iz početka. Ponovno su opasni i agresivni Sesvečani, ponovno pogreška u obrani Gorice, oput Jovičić, koji je sada se zagradio i odnio ovu loptu u kaznenom prostoru Gorice. Međutim, ne izgleda ovo baš idealno u ovim trenucima, pogotovo što se defensivnog dijela goričke igre tiče. Težak je teren, lopta neobično se kreće, a evo na kraju sada i žuto kartona za Aleksandra Jovičića, trećeg u momčadi Gorice. Četvrti žuti karton na današnjoj utakmici već u prvom poluvremenu, u vrlo, vrlo sadržajnom prvom poluvremenu u kojem su za Goricu do sada zabijali Josip Mitrović 2 put, Žilovan Hamad i domaći branić Domagoj Sablja koji je postigao autogol, dok je prvi gol za Sesvete zabio Karlo Majić, a drugi Luka Kožić iz slobodnog udarca, jednako kao i Žilovan Hamad već u drugoj minuti utakmice. Vraća Jovičić za Kahlenu, tu svoju priliku očito vide Sesvečani, jer u svakoj takvoj situaciji žustro i agresivno napadaju posljednju liniju Gorice, pa tako i vratara Gorice i kapetana Kristijana Kahlenu. Jednom su od toga izvukli i benefit, postigli gol iz tog slobodnog udarca sa nekih 17 metara. A vjerujemo da su Goričani iz toga nešto naučili i da se slične stvari neće više ponavljati u današnjoj utakmici. Evo novog prekršaja Joeya Suka,
Tamo na Mateu Kastratiju, na lijevoj strani sesvetske obrane. I krenut će domaćini na isteku 43. minute u svoj novi napad, koji neće potrajati dugo, svega pokoju sekundu. A ponovno lopta u rukama Muse Muhameda. Puno je tu borbe, puno duela, sasvim dovoljno i prekršaja. Motivirani su očito i jedni i drugi, angažirani prilično. A evo sada u novoj akciji Matije Dvornekovića koji tamo pokušava među dvojicom igrača Sesveta. Međutim, lopta je završila ponovno u posljednjoj liniji Gorice kod Stem Vordena, pa zatim Muse Muhameda. Iz prve ovo na brzinu pokušao odigrati Joey Suk, nije to bila točna lopta. Evo Marina Čabraja ovdje na ljevoj strani, pomalo mu čak i smeta u ovoj situaciji suigrač Josip Mitrović. Ali evo, uspjeli su na kraju Goričani doći do lopte, uspio je Čabraja centrirati, Dvorneković nije uspio putiti udarac prema golu, međutim nastavlja se gorički napad, ali kratko je to prekinula domaća obrana, pa idemo iz početka na samom isteku 45 minuta prvoga dijela. Evo ponovno Josip Mitrovića na lijevoj strani nakon ubacivanja Hamada. Hamad kod lopte, Hamad puca, ali potpuno netočno. Iz solidne situacije nije uspio švedski igračanin u dresu Gorice pogoditi okvir gola Sesveta. A sutkinja Ivana Martinčić je evo praktički bez i jedne sekunde sudačke nadoknade označila kraj prvog poluvremena, jednog vrlo sadržajnog poluvremena. Idemo samo pregledati na brzinu, dakle 0-1 Hamad u drugoj minuti slobodnog udarca, 0-2 Josip Mitrović u četvrtoj minuti, na 2-1 smanjio je Karlo Majić u 17. minuti, pa onda Domagoj Sabljo postigao autogol u 21. minuti za goričko vodstvo 3-1, na 4-1 je povisio Josip Mitrović svojim drugim golom u 28. minuti, a trenutnih i aktualnih 2-4 postavio iz slobodnog udarca Luka Kožić u 35. minuti. Vidjeli smo i 4 žuta kartona, vidjeli smo još 5-6 jako dobrih prilika za Goricu. A vidjet ćemo u nastavku kako će to izgledati, hoće li se utakmica malo primiriti ili će se ova golijada nastaviti. U svakom slučaju imalo se što za vidjeti u ovih 45 minuta, vjerujemo da će jednako biti i u nastavku utakmice. Mi ćemo malo predahnuti pa se vraćamo za 15 minuta. Dobar dan, lijep pozdrav još jednom iz Sesveta sa stadiona Svetog Josipa Radnika na kojem se igra utakmica 16. finala Kupa Hrvatske između Sesveta i Gorice. Nakon prvih 45 minuta rezultat 4-2 za Goricu. Strijelci su za Goricu bili Hamad u drugoj minuti, Mitrović u četvrtoj. Sabljo je postigao autogol u 21. a Mitrović svoj drugi gol postigao u 28. minuti. Za Sesvete su pogodke postizali Karlo Majić u 17. minuti i Luka Kožić u 35. Puno događanja, puno sadržaja za prvo poluvrijeme. Mnoge utakmice u svih 90 minuta ni približno toliko sadržaja nemaju, međutim u ovoj današnjoj utakmici djelomično i zbog teškog terena puno se toga događalo, puno pogrešaka na obje strane. A evo, na početku nastavka imamo jednu promjenu. Romano Lisjak je ušao u postavu Sesveta. Izvršene su zamjene u ekipi Sesveta. Vidjet ćemo tko izašao je. Izašao je Domagoj Sabljo. Dakle, Ivan Mikulić na desnom boku u drugom poluvremenu Sesveta umjesto Domagoja Sablje. Na stoperskoj poziciji Romano Lisjak umjesto Marina Brigića.
Detektirao je domaći trener Dino Babić očito te dvije pozicije kao najkritičnije u prvom poluvremenu. A vidjet ćemo što će donijeti ova dvojica igrača, dakle sa brojem 14 Ivan Mikulić, sa brojem 45 Romano Lisjaka. Evo sada je Gorica, evo Mitrovića već u prvoj akciji, pa Ognjen Mudrinski i propustio je ovo Joey Suk samo za Mateja Kastratija, ljevog braniča Sesveta koji je to odbio, ali evo opet Gorice u napadu preko desne strane, preko Matije Dvornekovića, zatim Joeya Suka. Kombiniraju ovdje Dvorneković i Suk. Vidimo što može Ninja iz ovog centrašuta. Samo jedno ovako dodavanje za domaćeg vratara Marka Čebraju, koji će poslati loptu ovdje na lijevu stranu, a sjajno je reagirao tu Matthew Stanwarden i izborio nakon svega aut za Goricu. Rukom će loptu vratiti u igru Musa Muhamed. Hamada vrlo aktivna je, Gorica ušla i u drugi dio, očito odlučna da što prije riješi sve dvojbe sa još ponekim pogodkom. Marin Čebraj je na lijevoj strani, Lažnjak, nabacivanje u sredinu tamo na drugu stativu. Međutim, nisu do lopte uspjeli doći ni Dvorneković ni Suk, ali sada je sve prisutni Joey Suk uspio se vratiti i prekinuti ovaj potencijalno opasan izlazak Sesveta. A cijelu akciju prekinuo je Karlo Majić prekršajem na Aleksandru Jovičiću. Suk, Musa, pa Dvorneković sada lijepo preigravaju. Ninja daje dobru loptu za tamo između Mudrinskog i Mitrovića, a na kraju samo za Ivana Mikulića. Ne radi se ovdje naravno o našem pjevaču koji nas je predstavljao na natjecanju za Euroviziju, nego o desnom braniču Sesveta, 28-godišnjaku, koji je već dugi niz godina ovdje u Sesvetama još od ljeta 2016. godine. Ponovno je Hamad kod lopte, pa vraća za Musu. Ide proigravanje za Kalik, ali Kalik sad greši u dodavanju za Mudrinskog. I ide Gorica u novi napad. Agresivno su Sesvečani ovdje na sredini, uzeli su još jednu loptu. Mihovil Geljić jako je dobro gurnuo za Matiju Malekinušića, tamo je Jovičić bio u duelu s njim i na kraju od svega, barem za sada, neće biti ništa. Uspjela se Gorica obraniti, idu Sesvečani opet, Geljić puca i još jednom Jovičić u bloku, pravovremen. I malo evo optimizma za domaće navijače koji su imali puno pogovora naravno na igru svoje momčadi u prvome dijelu. 4 gola postigla je Gorica, koristila je pogreške domaće obrane, zbog čega je uostalom reagirao i domaći trener Dino Babić sa 2 promjene upravo u obrambenoj četvorci na poluvremenu. A sada ćemo vidjeti što se to točno događa sa Matthewom Stanwardenom. Fizioterapeut Gorice Domagoj Prnjak sa svojom opremom potrčao pomoći Nizozemcu. Čini se da se radi o problemu sa rukom, no nadamo se da neće biti promjene za promjenama, ili da, ipak čini se da hoće. Pokazao je Domagoj Prnjak prema klupi da Matthew Stanwarden neće moći nastaviti ovu utakmicu. U 50. minuti je ovdje klupa pozvala na Siro Amora sa zagrijavanja. Na Siru Moro inače prošle sezone proveo na posudbi upravo ovdje u Sesvetama, u Sesvetskom drugoligašu. Pokazao je puno toga dobroga, pa zaslužio povratak u Goricu. A vidjet ćemo sada što će moći pokazati ovdje u situaciji kada mora zamijeniti Stanwardena. Treba se samo nadati da se ne radi o ozbiljnoj ozljedi, jer Matthew Stanwarden ove sezone igra zaista jako, jako dobro. Potpuno se uklopio i u hrvatski nogomet i u Goricu.
i prikazuje zaista sjajne partije. Treba vjerovati da se ovdje radi samo o manjem problemu i o situaciji u kojoj nema potrebe riskirati bilo što. A i Nasiru Moro je jedan od tih igrača koji s nestrpljenjem čekaju svoju priliku, svoje minute na terenu. Dobit će ih danas, evo, 39, ako ne računajući sudačku nadoknadu koju će možda u drugom dijelu i biti. Moro, dakle, od 51. minute umjesto Matthewa Stanwardena ovdje će stati na poziciju desnog stopera i odmah krenuti u svoju prvu akciju koju će neobičnim dodavanjem okončati Anthony Kalik. Nije tu loptu uspio primiriti Jelon Hamad uz desnu out liniju. Evo jednog pravog, onako oštrog, čvrstog, muškog duela Romana Lisjaka i Ognjena Mudrinskog. Sutkinja Martinčić kaže da je tu bilo prekršaja stopera Sesveta i idu Goričani u novi napad preko Muse Muhameda koji centrira tamo za suprotnu korner zastavicu, odnosno za novi aut Sesveta. Brzo je Gorica ponovno došla do lopte, a tamo ponovno Josip Mitrović, razigrani, neugodni Josip Mitrović. Strijelac 2 pogotka današnja od 4 Gorička. Karlo Majić sada jednom dugom loptom traži tamo Malek Inušića na desnoj strani. Start je Marijana Čabraje i slobodan udarac pokazuje sutkinja Ivana Martinčić. Traže tu i kudikamo ozbiljnije sankcije domaći navijači i igrači. Međutim, bilo je to tamo na rubu 16-terca, postojala je opasnost da uvuče to u 16-terac, ovu situaciju, sesvetski pritisak, međutim, od svega je ispalo samo slobodan udarac u nezgodnoj poziciji i 4. žuti karton za Goricu, ovoga puta za Marijana Čabraju. Dakle, Jovičić, Suk, Kalik i sada i Čabraja. Već 4 žuta kartona, 4 postignuta gola Gorice, 2 sesvetska i situacija koja je potencijalno još jednom vrlo, vrlo opasna. Ponovno je tamo kod lopte Luka Kožić sa brojem 8. Strijelac onog drugog sesvetskog gola iz slobodnog udarca. Da vidimo hoće li to izvesti on. Čini se da i hoće. I da nabacivanje pred gol Gorice. U skoku je bio Filip Hlevnjak zajedno sa Aleksandrom Jovičićem. I od svega će biti novi korner za Sesvete. Lazar Vujanić sa brojem 18 izvešće ovaj korner tamo sa desne strane. Ovdje će se pokušati na uigranu akciju. Mihail Geljić je prošao Josipa Mitrovića i odbila je Gorička obrana u novi korner. Sada jedan mini pritisak Sesvečana s ovim slobodnim udarcem i sa 2 kornera. A ne treba zaboraviti da je ova prednost, koliko god lijepo izgledala, je od 2 pogotka može biti prilično kompromitirana nekom novom eventualnom neprilikom. Ona se srećom po Goricu nije dogodila sada kada je Romano Lisjak dočekao ovo ubacivanje na glavu pa pucao pokraj gola i vratit će loptu u igru Kristijan Kakljana.
151. utakmicu u dresu Gorice igra Kristijan Kahlina, a jedna zanimljivost je da je prvu u tom nizu odigrao upravo na ovom stadionu, upravo protiv Sesveta, u porazu tada drugoligaša Gorice od Sesveta 2-1, u kojemu je gol za pobjedu zabio Mario Dučkić, njegov prijatelj i bivši igrač Sesveta. Pamti to Kahlina jako dobro, pamti svaki trenutak praktički iz tih 151 utakmice. No evo, zanimljivo je da nakon toliko vremena, nakon točno 1491 dana je Kristijan Kahlina ponovno na golu Gorice na istom ovom stadionu, na istom ovom igralištu, a pokušao je sada još jednom glavom Romana Lisijak, ovoga puta ništa od kornera, bit će to još jedno ubacivanje sa vrha peterca za Kristijana Kahlinu. Na Ognjena Mudrinskog ide ovo ubacivanje, završio je na travnjaku Mudrinski, na kojem je i dalje, ali za to vrijeme Sesvečani otvaraju svoj novi napad i Jovičić jednom jako dobrom reakcijom izborio je ubacivanje sa strane za Goricu za Marijana Čebraju. Bit će novo ubacivanje za Goricu, nastavit će Goričani svoj napad novim ubacivanjem rukom sa strane. Ovoga puta preko Suka koji griješi u dodavanju i otvara nezgodnu priliku za Sesvete i ovdje je 11-terac za domaćina. Marijan Čebraja napravio prekršaj na, čini se tamo, Mati Malekinušiću. I sada će imati najbolju moguću priliku Sesvečani da se velikim dijelom vrate utakmicu, da smanje na samo jedan pogodak zaostatka u 59. minuti utakmice. Marijan Čebraja skrivio ovaj 11-terac, izvešće ga Mihovil Geljić, kapetan Sesveta. Sve je spremno za taj udarac. Kristijan Kahlina prije 4 dana je obranio 11-terac. Kristijan Kahlina ovoga puta to nije uspio ponoviti. Mihovil Geljić pogađa u 59. minuti za 4-3 i za sasvim druge okolnosti na terenu ovdje u Sesvetama. Euforija je odmah nastala na tribinama, naravno među domaćim navijačima, a Goričani su sada pred teškim zadatkom da još jedanput smire ovu situaciju, da ponovno preuzmu kontrolu nad utakmicom u situaciji kada sada imaju samo pogodak prednosti. Fantastičan napadački učinak od 4 postignuta gola, međutim čak 3 primljena u nepunih sat vremena igre. 3-4. I sada bi moglo biti vrlo opasno, dođe li do samo malog opuštanja, nadamo se da tako ipak neće biti. Matija Malekinušić, igrač na kojem je napravljen ovaj 11-terac prije nepunu minutu. Sada je na podu i potrebna mu je liječnička pomoć. Od Šepače van i Aleksandar Jovičić. Drugi čovjek iz ovog očito još jednog čvrstog i oštrog duela. U jednoj vrlo zanimljivoj utakmici u kojoj je palo već 7 golova u manje od sat vremena. 3 su lopte završile u mreži Gorice, 4 u mreži Sesveta.
I sada je sve potpuno otvoreno za zadnjih pola sata utakmice. Evo centar šuta na Petera s Gorice. Ponovno je u dobre situacije bio visoki stasiti Romano Lisjak, međutim ništa od ovoga neće biti jer je označeno zaleđe. Nije uspio Lisjak poslati ovu loptu u mrežu. Ali još je ovo jedno upozorenje za Goričane koji puno problema imaju sa ofenzivcama Sesveta. I jedna utakmica koja se činila da je riješena već nakon 4 minute. Došla je u fazu u kojoj će biti vrlo zanimljivo do samoga kraja. Još jednom prijete Sesvete. Karlo Majić je sada kod lopte na lijevoj strani, daje u sredinu na Siru, Mora je uspio to odbiti. Još jednom morao ovoga puta glavom. Joey Suk je sada uspio reagirati u posljednji trenutak i izbaciti loptu u korner. A sve ovo što se događa na terenu u posljednjih nekoliko minuta, cijela ova situacija natjerala je i trenera Gorice, Valdasa Nabrunskasa, na reakciju. S klupe će u 63. minuti utakmice ući Hrvoje Babec i Matar Dije. Vidjet ćemo hoće li se ta izmjena izvesti odmah. Da, evo Antoni Kalik i Ognjen Mudrinski će napustiti igru. Prema novim pravilima to je dopušteno i tamo sa druge strane ne moraju izlaziti na mjestu izmjene. Nadamo se samo da će malo svježa krvi donijeti više mirnoće u igru Gorice. Jer toga kronično nedostaje u posljednjih nekoliko minuta kad su Sesvečani zaista zakomplicirali ovdje situaciju. Smanjili na 3-4 i ozbiljno zaprijetili. Evo dobrog ubacivanja, evo i dobrog, zapravo odličnog Kristijana Kahline. Konačno je sada nakon nekog vremena lopta završila i na polovici Sesvečana, međutim nije se dugo tamo zadržala. Ponovno domaćin agresivno, čvrsto i žustro napada ovdje goričku defenzivu, a još jedna lopta će završiti u autu kako bi se pomoglo igraču Sesveta. Još jednom koji će zatražiti liječničku pomoć u ovom neobično sadržajnom susretu. Sve izgleda kao da bi ovdje moglo doći do nove izmjene, jer Ivan Mikulić, igrač koji je ušao na poluvremenu umjesto Domagoja Sablje, teškom mukom hoda i u ovom trenutku ne izgleda kao netko tko će moći nastaviti u današnju utakmicu. Nakon nepunih 20 minuta na terenu morat će Ivan Mikulić napustiti teren. Vidjet ćemo da li samo privremeno ili za stalno. Josip Mitrović izbacio ovu loptu kako bi se pomoglo protivničkom igraču i sada će Sesvečani vratiti loptu u posjed Gorice. Ovdje na Aleksandra Jovičića u posljednju liniju. Pa lopta preko Nasiru, a Mora ide u novi napad. Problemi sada i za Moru sa ovim teškim terenom. Pa kombinacija Muse i Dvornekovića koja nije urodila plodom i novo otvaranje
za Sesvete. Nova neugodna lopta za Karla Majića ovdje na lijevu stranu. Musa i Moro su spremno tu dočekali velikogoričkog napadača u dresu Sesveta. A sada evo i novog prekršaja, pa i još jednog auta za Goricu. Vraća se ipak u ovim trenucima Ivan Mikulić na desni bok Sesveta. Čini se kako onaj čudotvorni sprej napravio svoje, pomogao treneru Babiću da ne mora raditi novu izmjenu, da ne mora mijenjati igrača kojeg je uveo prije samo 20 minuta. I idemo dalje u istom sastavu. Hamad ovdje za Dvornekovića. Pa onda Dvorneković za Suka. Evo i Matara Dijeja, senegalskog napadača sa brojem 98 na svom adresu. I evo još jednog dobro osujećenog pokušaja Matije Dvornekovića od strane Karla Majića i nove lopte za Sesvete. Još jedan napad Gorice završio je bez konkretnog učinka. A evo novog napada Gorice preko Hrvoja Babeca i ovdje Josipa Mitrovića koji će produžiti za Čabraju, a sutkinja Martinčić će vratiti ovaj prekršaj nakon što je pustila prednost koja nije ostvarena. I vidjet ćemo samo hoće li pokazati i žuti karton još za nekoga od igrača Sesveta. Ili će se ostati na ovom slobodnom udarcu u jednoj zanimljivoj poziciji. Puno bi ona još i zanimljivija bila da je na terenu u ovom trenutku Kristijan Lovrić. Ovo je jedna od tih pozicija koje Lovrić posebno voli. Međutim, sada ćemo vidjeti što iz te situacije mogu Marijan Čabraja ili Žiloan Hamad. Vidjet ćemo tko će se tu odlučiti na udarac. Tko će dobiti priliku zaprijetiti golu Sesveta. ...69. minuta je počela. Evo i znaka sutkinje Martinčić. Evo i udarca Marijana Čabraje koji je otišao visoko preko gola, a jedan busen trave tamo nastradao je u ovom pokušaju Čabraje. I onako izmučeni i natopljeni teren. Dobio još jednu malu ranu. A Čabraje je propustio ovu priliku da ozbiljnije ugrozi gol Sesveta. Rezultat ostaje 4-3, a lopta ostaje za Goricu nakon ovog duela Hrvoja Babeca i Mihovila Geljića. Ovo je pokušaj prebacivanja strane Jovičića za Musu, nije ispao onako kako je bilo zamišljeno, ali brzo lopta došla ponovno u posjed Gorice, pa zatim u posjed Sesvečana koji se opet vrlo aktivno, brzo i spretno otvaraju. Evo sada lopte sasvim na drugu stranu, ovdje je Geljić kod lopte, opasno je udarac, još jedan udarac i brani Kahlina. Fenomenalno pokušaj Ivana Mikulića, drugi pokušaj Sesveta u ovom napadu. Spašavati je sada morao Kristijan Kahlina, a na kraju je cijela akcija prekinuta prekršajem na Josipu Mitroviću, a sve skupa zaslužilo je dizanje s klupe trenera Dambaruskasa i jedan povik opomene, jer opasno živi Gorica ovim trenucima, opasno izlaze Sesvečani, prijete vrlo konkretno i sreća je sada za Goricu da je Kristijan Kahlina ponovno bio na visini zadatka kao što to uglavnom je slučaj. A evo sada Matara Dijeja, Matar će probati iz velike daljine svojom ljevicom, međutim i ovo je otišlo preko vrata. Ostaje rezultat 4-3 za Goricu u 71. minuti utakmice.
možda i presadržena utakmica po ukusu trenera Gorice Valdasana Brauskasa, neće biti sigurno oduševljeni onim što su njegovi igrači pokazali, pogotovo u tom defensivnom dijelu, jer puno je tu štete napravio sesvetski napad Goričanima. Uz ova 3 gola još nekoliko vrlo ozbiljnih i neugodnih situacija, a zbog svega toga, unatoč 4 postignuta pogotka, ništa tu još nije gotovo. 19 minuta prije kraja, utakmica potpuno otvorena, sve opcije su raspoložive, još jedan žestok prekršaj na Josipu Mitroviću i vidjet ćemo da li žuti karton, ne, ni ovoga puta. Josip Mitrović je dobio već nekoliko puta po nogama u ovim svojim hitrim, brzim prolascima. Postigao je 2 gola Josip Mitrović danas u drugoj i u 28 minuti. Drugi i 4. gol Gorice, njegovo su djelo. No, prema svemu sudeći, morat će Gorica još nešto napraviti prema naprijed ako želi u završnicu ove utakmice ući kudi kamo mirnije. Evo još 2 zamjene u redovima Sesveta. Ući će sa brojem 6 Adrian Zenko. Ući će i sa brojem 23 Raul Floruc. Dok su igru su napustili Luka Kožić, strilac drugoga gola, i Matej Hojić sa brojem 13. Dakle, njih su zamijenili Zenko i Floruc. Adriana Zenka, oni koji prate gorički klub malo duže, vjerojatno i poznaju, znaju za tog mladog veznjaka, dečko koji je dio karijere proveo u Gorici, sa Goricom i ušao u prvu ligu, nakon toga otišao u Sesvete na posudbu, pa zatim je u stalni angažman. Evo, tu je već neko vrijeme udomaćio se, igra standardno u prvenstvu na poziciji zadnjeg veznog. Danas evo priliku čekao sa klupe. Vidjet ćemo što Zenko može donijeti Sesvetama. No, puno nam je važnije naravno vidjeti što Gorica može ovdje napraviti da smiri ovu situaciju, da preuzme kontrolu utakmice ponovno u svoje noge i da sa što je manje moguće komplikacija dočeka kraj ovog neobično zanimljivog susreta. Utakmice sa 7 golova, sa 5 žutih kartona, sa puno šansi i nezgodnih situacija na obje strane. I utakmice koja će biti sasvim sigurno, barem kako je sada stvari stoje, vrlo neizvjesna do samoga kraja. Evo, upravo je Zenko kod lopte, vratit će u zadnju liniju za Romana Lisjaka, koji daje netočnu loptu samo tamo za Kristijana Kahljenu, koji će mirno moći započeti novi napad. Učinit će to rukom, dodavanjem rukom tamo prema Čabraji, pa onda napad je dalje preko Suka i Josipa Mitrovića. Evo i Žilana Hamada ovdje u središnjem dijelu terena. Opet kod Dvornekovića, pa opet Hamad, puno tu sad kratkih dodavanja. A sve to prekinuo je prekršajem Mateo Kastrati, lijevi branić Sesveta, prekršaj na Žilanu Hamadu, a prema lopti će odmah krenuti Marijan Čabraja, koji će svojom lijevom nogom pokušati napraviti nove probleme za vratara Sesveta Marka Čabraju. Iako nije ovo loša situacija, pogotovo u trenucima kada nema živog zida, možda i za oprovati udarac prema golu. Vidjet ćemo na što će se odlučiti Čabraja. Ide lopta na drugu stativu, odbija je ponovno Romano Lisjak, najviši u većini duela, i evo sada novog prekršaja na Josipu Mitroviću. Još jednog u nizu. Izvadila je sutkinja Martinčić već žuti karton, a dobit će ga sa brojem 17 Matija Malekinušić. Čovjek koji je izborio na 11-terac u 51. minuti, 11-terac koji je u pogodak pretvorio Mihovil Geljić za 4-3, rezultat koji je trenutačno stoji na semaforu
u 76. minuti utakmice. Broj 17, Matija Malik Nušić. Ponovno su kod te lopte i Žilovan Hamad i Marijan Čabraja. Jedan dešnjak, drugi ljevak. Udaljenost je, rekli bismo, gotovo 30 metara. Možda situacija kudikamo bolja za neugodno nabacivanje. Ali vidjet ćemo na što se odlučiti Goričani. Tako ide lopta u peterac. Evo fantastične šanse za Joya Suka. Nije uspio Nizozemac reagirati na pravi način, ipak i Marko Čabraja, golman Sesveta, uspio je to nekako spasiti, a evo sada nove već opasne situacije, no na siru mora evo pronalazi Mata Radijeja i sve se okončava cijela ova opasna situacija novim ubacivanjem sa strane za Goricu. Mata Radije je bio vrlo blizu ove lopte, ali brži je bio golman Sesveta. Evo i Dvornekovića u novom sudaru sa Karlom Ajićem. Prekršaj će biti ponovno za Goricu. Ponovno u ovoj nezgodnoj situaciji, na nezgodnoj poziciji za domaćina. Jer ovdje se može vrlo zanimljiv centaršut uputiti. Evo sada žuta kartona i za klupu Sesveta, odnosno za trenera Sesveta Dina Babića, koji je glasno protestirao nakon dosuđenog prekršaja u ovoj situaciji. Slično je reagirala i publika. No da vidimo što Goričani mogu iz ove situacije, kako će ovaj udarac izvesti Marijan Čabraja. Bilo je tamo očito nekog guranja u sredini. Prije nego lopta je došla do bilo koga od Goričana, sutkinja je prekinula ovu akciju, a bilo bi dobro prekinuti i ovu akciju Sesveta. Uspio je to učiniti Josip Mitrović uklizavanjem, a sada i povlačenje jedno Matije Dvornekovića, koje također nije suđeno. I nakon svega lopta u rukama Kristijana Kakline. Puno je tu sada povika sa obje strane, ali ništa nije sada pokazivala u ovim situacijama sutkinja Martinčić. I nastavit će se sve skupa sa ubacivanjem Marijana Čabraje. Pogrešio je sada Filip Hlevinjak tamo uz pritisak Mate Radijeja. A iz drugog plana dolazi Hrvoje Babec, sve više nervoze na terenu. Igrači Sesveta gore od želje da dođu do 4. gola, da se potpuno vrate u utakmicu. Za sada im to ne ide od noge i vjerojatno i zato dobar dio ove nervoze. Međutim, sve se mirno nastavlja dalje. Preko lijevog goričkog boka, preko Čabraje i sada Mitrovića. Čabraje ovdje u sredini traži koga tamo, Mate Radijeja. Međutim, nije lopta došla do njega. Pa sve zaustavlja Hrvoje Babec. A Gorica preko zadnje linije ponovno uz određene probleme. Ovdje se pokušava to raščistiti. Evo opet Sesveta, opasno u 16-tercu je tamo Malakinušić, čini se. I još jednom je to odbijeno. Ostala lopta u terenu i nastavit će se ovaj napad Sesveta. Opasan napad Sesveta. Evo ponovno dobrog bloka ovoga puta Hrvoje Babeca. I na trenutak je prekinut napad Sesveta, a sada bi trebao biti prekinut i u punom smislu te riječi Mata Radije je sada dobio loptu od Josipa Mitrovića, pa je Mitrović tu loptu dobio nazad. A sada ponovno aut tamo na drugoj strani terena. Sasvim sigurno ima tu i umora, jer po ovakvom terenu, po ovakvom mekanom i raskošenom terenu puno se više i snage gubi i energije. Vidljivo je to i po pogreškama na obje strane koje se nekako sve češće događaju. Ostaje samo zanaditi se da ih neće više biti u izvedbi goričkih igrača.
Evo, Babeca sada u prostoru, a bitku sa teškim terenom izgubio je u ovoj situaciji Matardije. I Sesvečani se opet otvaraju. Ide centar šut, vrlo neugodan u sredinu. Evo još jednom Kristijan Kaklina ispred Mihovila Geljića. Još jednom je bilo vrlo opasno. Ali kapetan je na svojoj razini. Ide Hamad za Dvornekovića ovdje po desnoj strani. Lazar Vujanić je ušao u duel i odnio loptu od Dvornekovića koji je ostao na podu. Međutim, nema ni ovoga puta prekid akcije, nema prekršaja. Sesvete još jednom kreću prema naprijed. I srećom, greška ovdje u dodavanju. Goričani ponovno dolaze do lopte i još jednom se ide na dugo dodavanje prema Mitroviću. I još jedan aut. Osamdeset druga minuta se bliže svome isteku. Vjerujemo da na klupi Gorice bi voljeli da je i manje minuta do kraja, s obzirom na sve što gledamo u nastavku ove utakmice. Međutim, treba će tu još puno posla odraditi do isteka 90. minute. Karlo Majić je ovdje pokušao proći pokraj Muse Muhameda, nije u tome uspio. I ponovno će loptu u igru vratiti gorički kapetan Kristijan Kaklina. Još jedan zračni duel dobio je Romano Lisjak, međutim na drugoj lopti Goričani brži i čvršći, ali ponovno je teško zadržavaju u svome posjedu onoga na čemu trener Dambruska se najviše voli inzistirati, a to je taj ritam igre. Posjed lopte danas u vrlo maloj mjeri uspješno izvode njegovi igrači. Puno je tu prekida, puno ovih čvrstih duela, puno tih sitnih pogrešaka u dodavanjima. Međutim, evo Goričana ponovno se otvaraju preko Musa i Dvornekovića ovdje na desnoj strani. Ponovno će vratiti Musa za Dvornekovića, pa mu se vraća lopta nazad. Pao je Dvorneković i na kraju od svega ništa. Ostao je Ninja sjediti tamo na terenu, a ovdje nova panika na drugoj strani. Matija Malek-Kinušić je ovdje ponovno sa Marijanom Čabrajom na desnoj strani. Čabraj je tu loptu izbio. Došla do Hamada, pa evo Zenka kod lopte. Nije prošla opasnosti dalje. Ponovno Malek-Kinušić, ponovno u 16-tercu, ponovno nezgodno dodavanje u sredinu, ali srećom prošlo je to. Kroz 16-terac i završilo evo ovdje u autu na drugoj strani. U auto koji će izvesti Musa Muhamed. Vide svoju priliku Sesvečani apsolutno u ovoj situaciji. 85. minuta utakmice. Ulazimo u samu završnicu, u razdoblje kada će koncentracija biti važnija nego ikad, kada treba sačuvati ovu minimalnu prednost koja je bila i 3 gola za Goricu. Međutim, golovima Kožića u 35. i Geljića u 59. minuti iz 11-terca vraćana je potpuna neizvjesnost i morat će Gorica biti izuzetno angažirana do samog kraja. Evo lopte kod Hamada, ponovno problemi malo sa terenom, ponovno Mitrović kod lopte, ponovno čvrst duel i odnosi loptu Lazar Vujanić i ovoga puta lijepim driblingom tamo prolazi Raul Floruc, Austrijanac u dresu Sesveta. Međutim, srećom po Goricu, nije dobro izveo ovaj završni udarac. Igrač Lokomotive na posudbi u Sesvetama, 19-godišnji vezni igrač iz Austrije.
A ispucavanje Kristijana Kahline ponovno vraća loptu u posjed Sesveta. I ponovno se Gorica mora čvrsto i organizirano braniti. Hlevnjak tamo daje na desnu stranu za ovaj opasni dvojac Mikulića i Maleki Nušića. Novi problemi za Marijana Čabraju, ali evo lopta još jednom kod Gorice i prilika da se možda otvori naša momčad malo brže, malo spretnije preko Čabraje i ovdje Mate Radjeja koji nije uspio doći do lopte iako se domaći stoper poskliznuo. A sada još jedna lopta nezgodno ide tamo na desnu stranu, na praznu desnu stranu na kojoj nema Marijana Čabraje. Maleki Nušić je još jednom pokušao, Aleksandar Jović je još jednom blokirao i bit će novi korner za Sesvete kojeg će izvesti Adrian Zenko. Svi igrači Gorice su u svom 16-tercu, svih 11 igrača. Ide nabacivanje u sredinu 16-terca. Odbijeno je to za trenutak, a sada je Musa Muhamed to odbio sasvim tamo do centra. Ali to znači samo da kreće novi napad Sesveta. Nova neugodna lopta Lazara Vujanića, srpskog veznog igrača u dresu Sesveta, igrača koji je prošao Partizanovu školu nogometa. Nije dočekao nikada nastup za prvu momčad Partizana. Došao u Sesvete prošle sezone i pokazao jako puno toga dobroga. Da vidimo što će sada biti od ovog centra šuta Muse Muhameda. Ništa. I još jednom Musa sada je uzeo loptu u opasnoj situaciji, u opasnoj zoni. Dvorneković je ubacio, a Filip Hlevnjak glavom odbio za novi korner za Goricu. Neće sada ovo izvoditi Marijan Čabraja kao u dosadašnjem dijelu utakmice. Preuzet će to na sebe Žiloan Hamada. Bekovski dvojac Gorice Muhamed i Čabraja ostat će od traga. Ostat će na oprezu ovdje uz Mihovila Geljića. Da vidimo i ovo što Gorica može iz ovog nabacivanja. Na prvu stativu je ovo išlo. Evo lopte kod Dvornekovića. Dvorneković puca i od bloka činilo se. Ovo je završilo ipak na kraju u gol autu. A novu izmjenu napravit će trener Sesveta Dino Babić. Sa brojem 15 će ući u igru Nino Stojanović. Da vidimo tko će napustiti igru. Karlo Majić, strelac prvog gola za Sesvete u 17. minuti. Evo tu na lijevu stranu sesvetskog napada, na desni gorički bok stiže svježi igrač u 90. minuti utakmice. Samom finišu. Međutim, nemamo pravo na opuštanje niti u jednom trenutku. Još jedan je tu prekršaj za Sesvete. I svi igrači praktički Sesveta kreću ovdje na rub 16-terca, uključujući i visokog stopera Lisjaka, kao i Filipa Hlevnjaka. Dakle, obojica stopera su ovdje. Idu Sesvete na sve ili ništa. Adrian Zenko će pokušati ubaciti ovo nekoliko metara u polovici Gorice. Visoka lopta ide upravo na tog Lisjaka, međutim poslužio se malo rukama očito i sutkinja Martinčić pokazala je da je to lopta za Goricu. A četvrti sudac utakmice Filip Hirš pokazao je da će se igrati još 4 minute sudačke nadoknade. 4 minute još do kraja utakmice u kojoj je bilo puno i previše sadržaja iz goričke perspektive. 7 golova, 3 u goričkoj mreži i 4 u sesvetskoj. No,
u ovim trenucima važno je samo da na tome i ostane. Vrlo ofenzivni su sada Sesvečani u ovoj samoj završnici. Naravno, nemaju više što čekati, moraju svim silama krenuti prema naprijed. To će otvarati prostor i s druge strane za neki brzi izlazak Gorice. Vidjet ćemo koliko još snage ima u nogama goričkih igrača za takvo nešto. Po ovako teškom terenu sasvim sigurno nije lako držati ritam. Vidjelo se to na obje strane. A i od ovog pokušaja Mate Radijeja nije bilo ništa na kraju. No, evo nove lopte za Goricu. Ubacivanje iz auta, na koje će Sesvečani odgovoriti pomicanjem prema naprijed, novim pritiskom. A trener Valdas Dambrauskas će evo u 93. minuti u igru uvesti Kristijana Lovrića. Koji je danas dobio evo malo predaha na ovoj utakmici. Nije još jedan izlazak Gorice izveden kako treba, no srećom evo lopta koju je odbio Romano Lisak završila je u autu, u novom autu za Goricu, a s terena će u ovim trenucima izaći Matija Dvorneković, kojeg će zamijeniti Kristijan Lovrić. Tražio je prije nekoliko trenutaka Dvorneković sam izmjenu, očito potpuno iscrpljen borbom i sa sesvetskim napadačima, ali i u pokušajima da se iskreira nešto prema naprijed. Lovrić je stao tu na desnu stranu. Nadamo se da će samo se malo rastrčati i dočekati kraj ove utakmice u kojoj Gorica ima 4-3. I evo minutu prije isteka sudačke nadoknade ima rezultat koji je vodi u osminu finala Hrvatskog kupa među 16 najboljih u ovom natjecanju. No, pričekajmo još koji trenutak. Još jedan pokušaj Sesveta je završio u autu. Vratit će loptu u igru Musa Muhamed. Evo, Austriana Floruca ovdje u pokušaju da pronađe ovog svježeg novog igrača Nina Stanojevića. I dalje lopta kod Sesvečana. Nikako da Gorica prekine taj pritisak. Evo sada Jovičića u vrlo dobroj reakciji u skoku. I Hamada koji ima priliku odigrati mirno za Lovrića. Pa Lovrić griješi u dodavanju. Presjekao je ovdje Kastrati tu loptu. Ona se za malo i vratila u goričke noge, međutim Matija Maleki Nušić je opet opasan i ponovno Želon Hamad tamo prvi na lopti i od svega će biti da vidimo aut za Sesveta, još jedan u samom finišu i evo ga posljednji zvižduk sutkinje Ivane Martinčić. Utakmica je gotova, Gorica je pobjedila u Sesvetama rezultatom 4-3 u jednoj ludoj, zanimljivoj, neobičnoj utakmici sa puno događanja. Utakmici u kojoj je Gorica povela već u drugoj minuti golom Želona Hamada iz slobodnog udarca. Povisila svoju prednost već u 4. minuti preko Josipa Mitrovića. Sesvete su se vratile u 17. minuti preko Karla Majića. Na 3-1 povisio je domaći branić Domagoj Sabljo autogolom u 21. minuti. Josip Mitrović svojim drugim golom donio je 4-1 za Goricu u 28. minuti. Međutim, već 7 minuta poslije Sesvečani su zabili drugi gol preko Luke Kožiša iz slobodnog udarca. A neizvjesnost je donio Mihovil Geljić golom iz 11. u 59. minuti. Srećom po Goricu u posljednjih pola sata se rezultat nije više mijenjao. Gorica ide u osminu finala Hrvatskog kupa. Prvi put u povijesti Velika Gorica će imati 2 predstavnika među 16 najboljih u ovom natjecanju, budući da je tu mjesto zaslužio i naš Kurilovec koji će u sljedećoj fazi igrati protiv Osijeka, a Gorica svog protivnika čeka. Ovdje je posao odrađen na kraju, međutim nije se bilo idealno.
nakon svega treba dobro izanalizirati sve što se ovdje događalo, dobro se odmoriti i od 18. listopada nastaviti sa prvenstvom Hrvatske u kojem Gorica fantastično gura. Sljedeći ispit je gostovanje kod Dinama na Maksimiru. Nadamo se da će Gorica biti u pravom izdanju, da će biti nalik onoj Gorici koja je i do sada skupljala bodove u hrvatskom prvenstvu. Idemo dalje u prvenstvu, idemo dalje u kupu. A vama hvala na praćenju ove utakmice i lijep pozdrav!